Mislim da je to velika šteta, pogotovo što počinju praznici dječji, jel da Božić, Nova godina, i da je to za djecu bilo super. Bolje nek negdje ići na skijanje ili bilo gdje ili šta ja znam. I šteta, zbiljna šteta što ove godine ne. Pa je, žao mi je. Ja bi išao ovom narodnom. Tko laže, taj i krade. Gospodin Eferović je slago građane kako ne može naći zajednički jezik sa davateljem usluga klizališta koji je u Požegi. To sam negdje čitao, jer je tražio nekakvih 500.000, da je navodno tražio nekakvih 500.000 kuna. Pa sam i ja čovjeka pitao, znate kakav je odgovor? Oni su pokušali dva puta stupiti u kontakt sa gradonačelnikom, ali im to nije uspjelo. Gradonačelnik je slagao građane, a djeci i mladima je ukrao Božić, klizalište, kako god hoćete. Međutim, već vam jedan interesantan podatak. Neki dan sam bio u Zaprešiću. I sasvim slučajno vidim nekoliko registarskih tablica požeških i osvrnem se, i to naši dečki iz Sare. Desetak ih je bilo. Šta radite? Kaže, pa evo, nismo uspjeli u Požegi postaviti klizalište, pa ga postavljamo u Zaprešić. Pitam, koliko vas je? Kaj je desetak? Pa po kojoj cijeni? Pa kaže, evo, dogovorili smo 100.000 kuna, neki mjesec i nešto dana. Rekli su do kojeg datuma, ja sam zaboravio. Nevjerovatno. Mi u Požegi, koji smo imali klizalište, smo ostali bez klizališta. Ne za 100.000 kuna. Koliko sam ja od njih čuo, oni bi radili to kao i prošle godine, a to znači mi bi dali vodu i struju kako smo dali prošle godine, a oni bi naplatili ulaznice, s tim da smo mi imali ulaznice riješeno na način da limitiramo, odnosno da budu po jednoj niskoj cijeni popularne, da mogu mladi i djeca to koristiti. Dakle, ne mogu vjerovati šta mi činimo. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I've brought me some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm, and the fire is smooth. Thank you.
roditelji, prijatelji, sve vas lijepo pozdravljam. I ja sam se vrnija u Požegu. I kako je lijepo vidjeti vas opet, a posebno ovu mladost i posebno ove naše zlate mađaretkinje koji su nam, evo ovaj puta, jedan lijepi ples na ledu odradile. I to zahvaljujući činjenici što smo i prošle godine, nakon 40 godina, ponovno uveli prizalište u ovaj naš grad. Bravo, Zdravko! Sajam koji će biti ovdje za vas sve do Božića, a evo stigao je upravo na moj imendan. Na imendan, na dan Svetoga Nikole, iako sam noćas, draga djeco, bio zauzet nošenjem poklona za sve vas, uvlačio sam se i ostavljao poklone u vaše čizmice, ipak nisam htio napustiti Požegu dok zajedno s vama ne podijelim radost otvorenja ovog prelijepog klizališta i Požeško Božićnog sajma. Moram vam reći, dozvolite mi to, da je organizator Božićnog sajma Turistička zajednica grada Požege, a glavni pokrovitelj svega ovoga je grad Požega. Pa zato molim našeg dragog domaćina, gradonačelnika grada Požege, gospodina Zdravka Ronka, da vam kaže nekoliko pozdravnih riječi i otvori ovaj lijepi Božićni sajam. I ovaj...